i nisam ga imao priliku upoznati do 2003. godine, kada sam kao još uvijek mladi, ali relativno visoki diplomat nešto radio za Hrvatsku i vjerovao da radim dobro. Godinu dana kasnije otišao sam iz državne službe i tog dana gore u Mesićevom uredu, u onom aneksu, u nekakvoj skromnoj sobi, kraj Agotićeve, upoznao sam Peru. Skromno, nenametljivo, kao i stan u kojem je živio, ako se ne varam, u Gorčulanskoj ulici u Zagrebu na Sigečici. Ostavljaju običan dojam, loš dojam, sjajan dojam. Pero je bio poseban lik. Znao je biti drzak, znao se zamjeriti političarima, a do toga nije bio ni svjesan. Filma koji smo znali i gledali kao oficir i džentlmen. To je bio Pero Stipetić, važan čovjek, zauvijek važan čovjek tijekom cijelog rata, u kolektivnoj memoriji hrvatskog naroda, naše javnosti, ostaće zapamćen kao onaj koji je izborio i omogućio predaju korpusa neprijateljske vojske Srpske krajine. Međutim, Pero je bio važan cijeli rat. O tome je gospodin Vidović nešto rekao. Pobjede i poraze. I kao svaka faca, reći ću to kolokvijalno, faca, učio iz toga. Posavina je bila poraz, poraz koji smo u toj magli u kojoj dalje živimo bili često spremni pripisivati nekakvoj izdaji. Možda je samo protivnik bio tada i ne vidio.